kaže. A što kaže tata? Možemo samo pitati je li jedan član, jedan glas dobar izbor za biranje novog šefa? Svi demokratski procesi koji su se dogodili u stranci, ne smijemo ih napuštati i moramo težiti da budemo što demokratski. U društvu pa tako i u stranci. Možete li sa gospodinom Plenkovićem na nove izbore? Vi ste danas agoni za dosta. Možemo ukratko. Evo gospodine Milinović, hoćete nam vi reći kratko samo, što vi očekujete? Dakle, pobjednici izbora u zadnjih 20 godina, Ante Sanader, Nediljko Dujić, Božidar Kalmeta i ja, danas smo se sastali i dogovorili se da će 9. izborna jedinica imati jedinstveni stav. Najprije oko toga da izbori budu jedan član, jedan glas, da budu što prije, dakle, predmijevam 10., 7. i 17.7. i to je naš jedinstven stav. Dakle, ne više 10.000 članova HDZ-a, kao što sam zadnji put rekao, već nas četiri predstavljamo 50.000 članova Hrvatske demokratske. Hoćete li se vi kandidirati? O tome nismo razgovarali, ali pozivam 200.000 članova Hrvatske demokratske zajednice da ne dopusti da nam bilo tko nametne predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Neka predsjednik Hrvatske demokratske zajednice bude onaj koji je 20 godina i ljegao i ustajao sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Onaj koji je krvario za Hrvatsku demokratsku zajednicu u proteklom periodu i sve ono što sam prije toga rekao. Mislite da je Plenković nametnut? Dozvolite. Mislite li da je Plenković nametnut? Možete li na to odgovoriti? Je li gospodin Plenković vaš? Dozvolite. 200.000 članova HDZ-a još jednom pozivam da ne dopuste da im se nametne predsjednik HDZ-a, već da ga oni izaberu. Da to bude istinski HDZ-ovac, a 9. izborna jedinica će vidjeti sve kandidate i odlučit će hoće li ići sa svojim kandidatom za predsjednika Hrvatske demokratske. Mislite li da je Plenković nametni izbor? Po onom što ste rekli sad, gospodin Plenković nije vaš izbor. Ne, gospodin Plenković jednako tako ima karakteristika koji ga mogu promovirati u predsjednika HDZ-a. Ali što ja želim reći? Gospodin Plenković, diplomat, govori 5 jezika i već sve atribute koje ima. Dakle, ja samo postavljam pitanje, imaju li 200.000 članova HDZ-a pravo kandidirati istinskog HDZ-ovca, domoljuba i sve ono što sam rekao. Dakle, vidjet ćemo. Mislite da Plenković nije to? Ne, nisam to rekao. Hoćete li ne, se to ste vi kandidirati, rekli. Već zadnja 2 dana govorite o istinskim HDZ-ovcima? Svatko onaj koji se kandidirao prije nego što je započeo izborni proces, pa i dok smo imali predsjednika stranke, je neozbiljno. Ja ću duboko promisliti. Nakon toga ću razgovarati i to priopćiti najprije Anti Sanaderu, Nediljku Dujiću, Božidaru Kalmeti. Ozbiljno ću razgovarati sa zamjenikom predsjednika stranke, bez razgovara s njim zašto to neću ne odlučiti, i sa Tomislavom Čuljkom. Zašto ne na predsjedništvu? Zato jer nije proces počeo. Dakle, danas ćemo tek saznati što i kako dalje. Evo, hvala vam. Ja podržavam Olega u svemu. Jeste li vi kandidat gospodine Tolušiću? Brio sam se jutro. Ja ću biti za svakog onoga koji će u svome programu, osim bitnih i krucijalnih stvari, biti protiv Trga maršala Tita. A što se kaže na gospodina Plenkovića? Okay.